Kada su nadbiskupa Feltona Sheen intervjuirali u intervjuu koji se dogodio 2 mjeseca prije njegove smrti, pitali su ga: "Biskupe Sheen, vi ste nadahnuli milijune ljudi diljem svijeta. A tko je vas inspirirao? Je li to bio papa?" A odgovor je mnoge iznenadio. Biskup je odgovorio da to nije bio ni papa, ni kardinal, ni drugi biskupi, svećenici, niti redovnici. Ona koja me inspirirala bila je mala kineska djevojčica. Zamislite, djevojčica čija je ljubav prema Isusu i Euharistiji nadbiskupa Sheena toliko impresionirala da je on, dok je još bio u sjemeništu gdje se provodio osposobljavanje za svećenike, Bogu obećao moliti sat vremena pred Isusom u presvetom oltarskom sakramentu svaki dan svoga života. Priča ovoj hrabroj djevojčici Li vraća nas u rane 1950. u komunističku Kinu, gdje se Bog nije smio spominjati, a ljudi koji su prakticirali vjeru u njega bili su zatvoreni, mučeni ili ubijeni od strane vladajuće političke klase u kojoj su svi bili komunisti. Sestra Emanuela prekrasno je pisala o njoj ulomku, nevjerojatna priča o maloj Li u svojoj knjizi Skriveno dijete. U župnoj školi djeca su marljivo recitirala molitve. Njihova učiteljica, sestra Ofrazija, bila je sretna jer su prije 2 mjeseca mnoga djeca primila svoju prvu svetu pričest. Doživjeli su to svečano i važno. Djeca su naviknuta jesti rižu ujutro, u podne i navečer. Tako je mala 10-godišnja Li upitala: "Zašto Isus nije rekao rižu nam svakdanju daj nam danas?" Sestra se nasmiješila, ali je bilo jasno zašto je to njima bilo teško za razumjeti. "Pa taj kruh znači Euharistija," odgovorila je sestra Ofrazija. Objasnila je da rižu trebamo za tijelo, ali da u molitvi tražeći kruh svakdanji mi zapravo tražimo svetu pričest. To je hrana za dušu i taj kruh je kruh života. U svibnju 53. godine Li je primila svoju prvu pričest. I tada je zamolila Isusa u srcu: "Uvijek mi daj taj kruh svakdanji, tako da moja duša može živjeti i biti zdrava." I od tada je Li svaki dan primala svetu pričest. Ali bila je svjesna da komunisti koji nisu vjerovali u Boga mogu zaustaviti misu u bilo kojem trenutku. Ona je molila Isusa kako bi bila sigurna da se to neće nikad dogoditi. Međutim, nešto se dogodilo. Ona neće zaboraviti dan kada su ti ljudi ušli u učionicu vrišteći na djecu, tražili da im predaju sve svete predmete koje su imali. Presravljena djeca predale su svoje pažljivo ručno oslikane slike Isusa, Marije i svetaca. A tada je u napadu bijesa njihov inspektor skinuo raspelo sa zida, bacio ga na zemlju, gazio po njemu urlajući: "Nova Kina neće tolerirati ova nasrana praznovjerja." Mala Li jako je voljela svoju sliku dobroga pastira koju je dobila na dan prve pričesti, te ju pokušala sakriti ispod košulje. No jaki šamar srušio je na pod. Inspektor je pozvao Linog oca i ponizio ga pred djecom. Istog dana policija je napravila čišćenje sela i strpala sve stanovnike u sičušnu crkvu. Inspektor se izrugao njihovim uvjerenjima, te im je rekao da su prevareni ako zbilja vjeruju da je Bog prisutan u svetohraništu. Ljudi su gledali s nevjericom. Krmoglasno je naredio vojnicima da spale svetohranište. Ljudi su svi zajedno počeli silno moliti jer je njihov Isus bio u tom svetohraništu. Ispred svih njih zgrabio cibori i bacio sve svete hostije na pod. Zaprepašteni vjernici skrenuli su pogled s tog groznog čovjeka i svetogrdog čina kojeg je upravo provodio. Cijelo vrijeme pokušavajući zadržati suze, malena Li zaledila se od užasa. Jedno nevino i pravedno malo srce krvarilo od žalosti za svetim hostijama rasutim po tlu. Rekla je: "Zar nitko neće pomoću Isusu?" Inspektor je nastavio sa uvredama, prekidajući sve bogohuljenje, samo kako bi se jezivo ismijao. U isto vrijeme malena Li je tiho plakala. "Sada izlazite," viknuo inspektor, "a ja onome tko se vrati u jazdbinu praznovjera, taj će odgovarati meni." Prije nego su otišli, komunisti su zaključali svećenika u veliki ugljeni bunker u crkvi, gdje mu je mali otvor pružao pogled sve do svetišta gdje su hostije ležale posute po podu. Crkva se brzo ispraznula. Komunisti su otišli, međutim nisu obratili pažnju na malu djevojčicu koja ostala moliti u crkvi. Bila je to malena Li.
Osim Li, tu su anđeli koji su uvijek prisutni oko Isusa u presvetom sakramentu da ga slave. A također, tu je i otac Luke koji je primijetio kroz otvor u svom bunkeru lijepo dobru odjevenu ženu kako ulazi u crkvu. Prišla je djevojčici, tješila ju. Te upitala želi li odmah otići s njom. Iako je Li to željela, strahovito se rasplakala prije nego su obje napustile crkvu. Mjesec dana ranije, predviđajući preuzimanje vlasti sela, župljani su pozorili oca Luku, njihovog svećenika iz stranih misija, da bude oprezan. Vojnici su izgleda zaboravila na njega kad su odlazili. Malo je toga što svećenik mogao učiniti. Osjećao se vrlo uzrujan zbog sveg što se dogodilo. Počeo je moliti kao naknadu za svetogrđe počinjeo protiv Isusa. Žalio je što nije bio mogućnosti stati Isusovu obranu. U moci se molio, zaustavi ovo svetogrđe, gospodine Isuse. Sljedećeg dana primijetio je dolazak djevojčice koja je tiho ušla u crkvu. Krenula je do svetišta, tad ju je otac vidio. Pretrnio je od straha, ona bi mogla biti ubijena u bilo kojem trenutku. Kako nije mogao s njom komunicirati, mogao je samo gledati i moliti sve svece na nebu da je zaštite. Promatrao je dok se ona poklonila na trenutak te počela sa skrušenim klanjanjem u tišini, baš kao što su učili u školi. Mala Li ostala je s Isusom u klanjanju i molitvi cijeli sat, znajući da treba pripremiti svoje srce prije nego ga primi. Sklopila je ruke, prošaptala molitvu Isusu koji je bio toliko izmučen i napušten. Otac Luke nije mogao skrenuti pogled s djevojčice. Promatrao je kako se sama spušta na koljena, pognuta, te kako svojim jezikom uzima jednu hostiju. Ona je tada ostala klečući na koljenima, zatvorenih očiju, u dubokoj radosti s nebeskim prijateljem u sebi. Ocu Luku se svaka sekunda činila kao vječnost. Da je samo mogao razgovarati s njom, međutim, njegov je strah nestao kad je djevojčica poletnim korakom tiho napustila crkvu. Dok su prestrašeni mještani ostali tiho u svojim bambusnim kućicama, nisu se usudili izlaći iz kuće. Ipak, Malena Li je svako jutro dolazila u crkvu kako bi pronašla svoj kruh života. Kod prvog dana ponavljala je svaki dan istu rutinu. Provela je sat vremena u klanjanju svom prijatelju Isusu. Zatim je uzela jednu hostiju sa svojim jezikom i nestala u tišini. Otac Luke je znao koliko se točno hostija nalazi na podu. Bile su to 32 hostije. Bio je siguran kako će vidjeti da dolazi 32 dana dok ne pokupi sve hostije sa poda. Jer Li se držala upute od vjeroučiteljice koja ih je učila da mogu primiti jednu hostiju dnevno i da se ona ne dira već samo uzima jezikom. Djevojčica se pridržavala svega što je naučila. Jer za nju je hostija bila dragocjena, to je sam Isus, doista istinski prisutan u njoj. Ocu Luku je laknulo kada je došao i zadnji dan. Danas će Malena Li primiti posljednju hostiju svog posebnog prijatelja. Kao i obično u zoru, ušla je u crkvu, približila se oltaru, kleknula je vrlo blizu Isusu u presvetoj hostiji kako bi molila. Otac Luka je morao prigušiti svoj plač, kad se iznenada pojavio vojnik na crkvenim vratima i uperio je pištolj u djevojčicu. Čuo se jedan metak, nakon čega je slijedilo smijanje. Djevojčica se odmah srušila, otac Luke mislio je mrtva, ali ne. Žalostan od boli promatra je njenu borbu kako bi dopuzala do mjesta gdje je bila hostija. I jedva vjerujući svojim očima, gledao kako djevojčica u očitoj boli stavlja jezik iznad svete hostije kako bi primjela svog Isusa po posljednji put. Ona je tada posljednji put udahnula i umrla, smrću istinske mučenice. Vojnik je na trenutak izgledao kao da pokušava dati smisao strašnom činu koji je upravo počinio. Okrenuo se i srčao iz crkve. Svećenika je to ostavilo u stanju šoka, ali znao je što mora učiniti. Vojnik se vratio, oslobodio oca Luku i rekao mu je slobodan. Bez okljevanja požurio je svetište da vidi beživatno tijelo djevojčice. Klečao pokraj nje, prišao mu je vojnik sada tužan i ražalošćen. Vidjevši što je učinio malenom djetetu, rekao je: gospodine, kada bi u svakom mjestu postojala takva djevojčica, nikada se ni jedan vojnik ne bi borio za komuniste. Malena Li je umrla, ali prije nego što je osigurala da Isus ne bude dalje obećašćen. Iako otišla s ovoga svijeta, ona je sada u nebu sa svojim Isusom,
radosna i sretna. Uspomena na nju i dalje živi. Njezino djelo i poštovanje prema hostiji mnogo me odzvonilo kao poziv na buđenje i svjesnije primanje pričesti. Nadbiskup Fulton Sheen bio uvjeren da Malena Lee savršeno svača da je presveti sakrament sam Isus svjetlo svijeta i radost svih srdaca. O, kako on žudi da se ljudi odnose prema njemu s uvažavanjem i da polažu dužno poštovanje njemu u svetohraništu kad idemo našim crkvama. Isus je došao na zemlju i uzeo svu patnju umjesto nas. Platio je svu cijenu za našu krivnju, on nedužan. Još nam usto dao svu pravednost. Ako je on učinio to za nas, najmanje što mi možemo učiniti za njega je biti sretni i imati ga u svom fokusu tokom života. U Bibliji piše, ako želiš provesti vječnost u Božjem kraljevstvu, moraš biti ponovno rođen, a to znači da ti mora biti žao zbog grijeha koji si učinio i moraš biti voljan maknuti se od njih. Otići u drugom smjeru od grijeha. I ako si spreman danas priznati da si grešnik, da želiš otići od toga, da želiš Isusa u svom životu i njegovo spasenje, ako želiš provesti ostatak svog života s njim i svu svoju vječnost s njim, ako mu želiš služiti i moliti za to, možeš izmoliti ovu kratku, ali jaku molitvu i predati sebe Bogu. Najveći dar koji možeš primiti tokom svog života je Isus i on ti se želi dati. Vjeruj mi, promijenit će ti se život kad ga primiš u svoj život. Oče, ja te volim i vjerujem da je Isus tvoj sin i da si ga poslao na zemlju da živi i umre za mene. Znam da sam grešnik i žao mi je za način kako sam živio. Molim te da mi oprostiš. Ja se kajem i spreman sam ostaviti taj grijeh i krenuti u drugom smjeru. Želim biti sljedbenik Isusa, želim učiti o njegovim putovima i biti sve što on želi da budem. Isuse, ja vjerujem da si ti sin Boga živoga. Vjerujem da si živio i umro za mene. Vjerujem da si ustao od mrtvih i molim te da uđeš u moje srce i u moj život sada. Primi me kao svoje dijete. U Isusovo ime. Amen. Drži svoj fokus na Bogu i biti ćeš dobro. Hvaljen Isus i Marija. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. U opisu imate linkove svih suradnika koje smo do sada stekli. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.